Mogu te pitati što je za tebe sreća? Sreća je za mene uživanje u životu i što više se uživa, ono, to bolje. Znači, na primjer, cura, roditelji, sestra, oni mogu puno sreće dati. Kad radim ono što volim i ako umrem radeći ono što volim. A šta voliš raditi? VFX. Ne znam, probuditi se, odraditi stvari koje bi možda trebalo, koje me vesele. Sreća je jedan neopisiv osjećaj koji se dobija uz posebnu osobu ili uz neki događaj koji nas veže, u kojem se mi osjećamo sretno i ispunjeno. Većinom, po meni osobno, ja se najsretnije osjećam pokraj svoje djevojke, to mene čini sretnim i to je moj opis sreće. Sreća? Lijep sunčan dan.